Moraš mi vjerovati. Ja vjerujem svojim očima. Ja sam nju gurnuo. Samo što se to ne vidi, vidi se samo kad je ona navalila na mene. Na snimci se lijepo vidi da je ona navalila na tebe, a ti se nisi pretjerano opirao. Nije istina, nego sam bio u šoku, nisam znao što da radim. Pa baš te ugodno iznenadila. Šta sam trebao? Pa, na primjer, okrenut se na drugu stranu, na primjer, ne dozvoli da te poljubi. Kažem ti, odgurnuo sam ju, ali se ne vidi jer su taman kamere u tom trenutku pomaknuli. Da. Nakon što je otkrivena snimka na kojoj se jasno vidi kako ga druga žena poljubi, Tommy pokušava opravdati situaciju tvrdeći da je bio u šoku, da nije znao što učiniti, te da je zapravo pokušao odgurnuti, ali se to na snimci ne vidi jer su kamere u tom trenutku skrenule pogled. Lara mu ne vjeruje, u početku joj je tvrdio da se ništa nije dogodilo, a sada priznaje da je situacija glupa, da je možda bio pijan i da nije htio da se išta dogodi. Njezino povjerenje je slomljeno i odlučuje otići spavati kod svojih roditelja, ne želeći više biti s njim ni pod istim krovom. Tommy ostaje na kauču, umoran i ogorčen, dok Lara hladno zaključuje da nije zaslužio ni novi kuk. U međuvremenu, drugi članovi obitelji i prijatelji komentiraju kako im se Tommyjev sin čini kao najnormalniji od svih ljudi koje je Tommy ikad doveo. Čak i prijatelji priznaju da je mladić simpatičan, dok se Lara osjeća emocionalno iscrpljeno i samo želi leći bez daljnjih razgovora. Svi shvaćaju da su se ona i Tommy posvađali, no nitko ne forsira temu. Dok drugi pokušavaju održati mir i normalnost, u pozadini se gomila frustracija. Netko se žali da ne spava noćima, da ga ignorira glavni tajnik Ćirić i da se suočava s možda najvećim životnim problemom, a svi oko njega kao da to ignoriraju. U zraku vlada osjećaj nerazumijevanja, udaljenosti i sve većih pukotina među odnosima koji su nekoć izgledali stabilno. Moraš vjerovati. Ja vjerujem svojim očima. Aj, ja sam nju gurnuo. Samo što se to ne vidi. Vidi se samo kad je ona navalila na mene. Na snimci se lijepo vidi da je ona navalila na tebe, a ti se nisi pretjerano opirao. Nije istina, nego sam bio u šoku. Nisam znao što da radim. Ma, baš te ugodno iznenadila. Šta sam trebao? Pa na primjer okrenut se na drugu stranu, na primjer, ne dozvoliti da te poljubi. Kažem ti, odgurnuo sam ju, ali se ne vidi jer su taman kamere u tom trenutku pomaknule. Da, a vidi se da si ti uživo to sve video. Ti nisi normalna. Šta bih ja uživo, čovječe Boži? Samo možda zateklo me je, pa mi je trebalo neko vrijeme da reagiram. Možda zato što sam, ne znam, bio pijan. Ne mogu te više slušati. Prvo mi tvrdiš da se ništa nije dogodilo, a onda dobijem snimku na kojoj se lijepo vidi da ti je poljubila, a ti mi hladno tvrdiš da nemaš veze s tim poljupcem. Ja ti kažem, jako je glupa situacija i stvarno nisam htio da se ništa dogodi i nisam te prevario sigurno. Makni se od mene više. Zvone, baš pričamo o ovom tvom malom, kako je baš kres. Stvarno je, čača, moraš ga opet dovesti, super je. Dovest ga, đavo da ću ga dovesti. Majko, je li ti tu ona teča u kojoj skuvava nadrigočite? Evo je. Eto, kao naručena. Čača, ozbiljno ti govorim. Ovo ti je najnormalniji lik što si ga doveo.